Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal i dobrodošli još jedan novi video i kao što možete vidjeti po naslovu, a i po setupu. Dobrodošli još jedan omaž našim srpskim glumicama. Ovoga puta, kao što možete vidjeti po naslovu, jeste omaž Vesne Trivalić, jedna od opet mojih omiljenih glumica. Elem, šta te dok reći? Te dok reći da se ispravi. Nećemo tako. Prvo ćemo, ako želite znate malo više o Vesni Trivalić, ako želite znate kako će izgledati današnja vikna transformacija, ostanite uz mene. E pa ako ste još uvijek ovdje, hvala vam za na podršci, hvala vam za na gledanju. I ovo je pravo vreme da se subscribe na moj kanal ako niste i da pritisnete ovo zvonce da se bojete u svakom narednom videu. I mi možemo krenuti sa radom i sa pričom. Moram odmah u startu da se ispravim. Kada sam radio seku sabničnim, kada sam rekao da u životu nisam video nekog privatnijeg, što se tiče privatnog života od nje, pa zezno sam se. Ne znam, smeta da kažem da obzirom da će biti monetizovan. Prevario sam se. Vesna Trivalić je definitivno žena koja ne voli kamere, ne voli intervjuje, ne daje intervju, jako retko. I to ako daje intervju, to je intervju od plafon 5 minuta. Tako da ništa ne možete saznati o njoj. Ali ništa. Nikakve fotografije, ništa nema. O mladosti, ni... Pokušao sam da nađem neki intervju s njom, nijedan, ali verujte mi, nijedan jedini intervju ne postoji sa Vesnom Trivalić koji traje, ne znam, pol sata ili 45 minuta, da sam ja uspio da ga nađem, ajde da tako kažem. I negde sam otkrio kasnije da ona je i priznala to da ona ne voli, da je stidljiva pred kamerama, se zablokira, sem kad ne radi, znači kad ne glumi, kad ne snima film. Malo mi nema logike, ali dobro, nema veze. Ok, odmah u sada ću vam ostaviti fotografiju frizure koju ću danas rekreirati. Sva sreća mi je komplikovana frizura, pa mi ne treba puno vremena, s obzirom da nema mnogo materijala o čemu da pričamo, nažalost. Stvarno s ove naše glumice ja nemam reči. Pa nije čudo onda što nisu, ja sam kao, ajde, kao nisu dovoljno promovisane sirote. Koliko su promovisane one, a s obzirom da su stvarno dobre glumice vamo tamo u svoju zone, same krive što nisu promovisane, zato što neće da se promoviš. Jednostavno hoće žene da ostanu u anonimnosti što se tiče privatnog života, pa to ti. Znači, ništa ne možeš saznati o njima. Možeš naravno, ali je sve šturo, sve kratko, sve je ono kao basic informacije. Ok, ovo je... Perika sa kojom ćemo danas raditi, dragi moji, drage moje. Znači, ova perika ima šiške, kao što možete i vidjeti. Ja sam odvojio samo dva parčeta sa strane, pošto kao što možete vidjeti na fotografiji, ona ima malo duže premenčiće sa strane, s jedne i s druge strane. I to bi bilo to. Mislim, ovo je ombre perika, izgleda možda malo lepše, interesantnije kad napravimo ovu frizuru, da nije sve brown, jer prosto nemam brown periku koja ima šiške. Tako da krećemo sa radom. Razmišljao sam se da li da radim ovaj kompletan look ispred kamere, sad da je konjski rep u pitanju. Ok, odradit ću konjski rep, sad da će biti samo high ponytail, znači visoki konjski rep. I vraćam se odmah, a za sve vas koji ne znate kako se radi konjski rep ili želite da naučite kako se radi konjski rep, ostavit ću link u opisu ovog videa. Takav video sam snimio i možete ga pogledati, bilo bi mi drago. Tako da odmah se vraćam. Tadam! Znači, odradili smo konjski rep kao što možete vidjeti. Obmoto sam oko gumica, iako se to neće vidjeti, ali čisto daće malo na čvrstini i visini. Ono što mi je ostalo jeste da uradim malo šiške, ili to mogu na kraju, mogu to i na kraju. Ono što ćemo sad raditi jeste da ćemo napraviti u stvari jedan veliki čvor ovdje, od punđe, i krajeve raširiti kao što možete vidjeti po slici. Dragi moji, Eto, objasnio sam šta ćemo raditi, vrlo lako, vrlo jednostavno. I možemo početi da pričamo o Vesni Trivalić. Ok, odvojit ću, probit ću da odvojim jedan sloj gornji, kao što ste već do sad i navikli kod mene. Znači, prvi sloj ne tapiram, nego ostavim da mi bude lepo, da mi posluži u stvari da lepo i zaglađeno izgleda taj prvi sloj. Tako da ću odvojiti taj deo. I šta ću uraditi? Možda da se šiškama spojim da mi ne smeta. Malo ću natapirati ovaj ceo rep. Čisto da mi da malo više teksture i malo više čvrstine. I naravno malo više volumena. Da to izgleda malo bombastičnije, da ne kažem, veće. Tako da, eto, to ću sad početi da radim, malo ću da tapirati rep. Ako želite saznati kako se pravilno tapira, link videa će biti u opisu ovog videa, pa shvatite i pogledajte. A ja ću za to vreme malo natapirati ovaj repić. Ok, da počnemo, dragi moji, dragi moje. Ono što mogu da kažem jeste da je Vesna Trivalić rođena Beograđanka, kao i sve ostale glumice, čini mi se. Rođena je Beograđanka, rođena je 65. godine u Beogradu, tačnije. I htela je da bude, dok je bila mlada, u stvari završila, ja mislim da je diplomu nešto vezano za hemiju, nisam siguran, nemojte me držati za reč, i htela je i da studira hemiju. Međutim, igra sudbine je odvela na drugi put, pošto je u stvari je kao iz šale, da bi mogla da izlazi i da se glupira, tražila od roditelja da je upišu na glumu, i na kraju je ispalo da je u stvari jako talentovana za glumu, tako da je ispalo na kraju dobro da je to što je uradila iz zezanja, da ne kažem iz gluposti, urodilo plodom. I taj njen profesor se prosto oduševio s njom i rekao njenim roditeljima da je šteta što beži sa časova, da je jako talentovana. Tako da, eto, igrom slučaja ona napusti hemiju, napusti ideju o studiranju i upiše glumu, i u toj glumačkoj klasi nazvali su ih 12-orica veličanstvenih, tako su ih nazvali, zato što su svi poznati glumci iz te njene klase na kraju ispali veliki i poznati glumci, jel' tako? Ovi svi drugari iz njene klase faktički su ispali veliki i poznati glumci, tako da, eto, to je priča o njenim početcima. Šta bih još mogao da kažem? Mogao bih da kažem da se ona udala, sad nisam siguran, negde, u nekim podacima piše da se udala 2001. a u nekim podacima piše da se udala 2006. Nisam siguran. Sad, da li je jedna od tih da se udala, druga da počela da živi s njim ili ne znam, nisam siguran, eto, nemojte me držati za reč. Uglavnom, kada se udala, odselila se u Dubaji i od tada tamo živi. Suprug joj se zove Nenad Pandurović i on je plastični hirurg u Dubaju. I ona nije... Imaju sina Nikolu, koji je, ne znam koliko ima, 20 godina, tako nešto, možda sam sad lupio. Jer taj intervju kad je rađen, mislim da je rekla da je 15 godina ima u tom momentu, sad da ne znam tačno koliko ima godina dete. Uglavnom, ona, kada je, pošto dugo čekala dete, sad ne znam da li je bio problem neki ili šta je bilo problem, ili prosto nije bio moment. Kada je ostala trudna, kad se udala, kad se selila za Dubaji, je rešila da se posveti porodici, da se posveti porodičnom životu, da se posveti detetu, odgajanju deteta, tako da 17 godina ona ništa nije radila. Znači imala je veliku, ogromnu pauzu od 17 godina. I čini mi se 2018. se ponovo vratila na scenu, odnosno mislim da je prvo počela sa daskama koje život znače, vratila se na pozorišnu scenu, a kasnije i film i seriju. Tako da, eto, to je jedna kratka pričica koju sam uspeo da saznam o Vesni Trivalić. Ok, sada, znači natapirao sam. Vidite koliko dobijete na gustini, delo kao da imate 3 tone kose u repu, u stvari nemate, optička varka. E sad, kao što sam rekao, ostavio sam ovaj gornji sloj da ostane lep i gladak, da bi mogu lepo da ga začešljam. I sad samo sve te male koje štrče ću pokušati da raščešljam, odnosno zagladim. Tako. Nalakirat ću malo čisto da mi ne klizi mnogo, ali ovo je ipak najlon. Sintetička perika, ali tako. Sada, kada smo dobili ovu lepu i zaglađenu površinu, ću pokušati da faktički... Kako to da uradim? Napravim s ove strane. Ne. Malo je komplikovano ovo. Iako delo je jednostavno kao rep. Vežeš i... Sad bi trebalo nekako sve ovo lijepo da složimo. Tako. To bi bilo to. Evo mi štipaljka, odnosno štalica. Tako. I sada ćemo prosto samo napraviti oblik prosto koji želimo sa ovom kompletnom frizurom. Krenut ću od dole, znači pokušat ću da to bude što čistije. I faktički to bi bilo to. Ono što mi je ostalo jeste samo da lepo začešljam ovo, nalakiram i raširim ovaj prstenčiće i veoma jednostavna frizura u stvari kada pogledate. Da, sad samo su ovo u pitanju finese. Znači kao što možete vidjeti samo malo. Zaglađujem. Mislim da bi to bilo to, pokušavam da vidim kako izgleda u kompjuteru i mislim da bi to bilo ok. Da, Vesna Trivalić je, da završimo s ovom prosto pričom, Vesna Trivalić je glumačku karijeru počela zvanično 86. godine i neki od njenih najzapaženijih uloga ili najpoznatijih filmova ili serija jesu Mi nismo anđeli, koji je jedan od mojih omiljenih filmova. Mogu biti da ga gledam iznova, non stop, bilo koji deo, ali prvi mi onako za sva vremena film. Lanjska zvezda, Život je čudo, Stado, šta još, Metla bez držke, Policajac s Petlovog brda, Vratit će se rode i naravno iconic series Znači ono, serija koja je onako, nemamo ravne, ovo jeste serija Otvorena vrata gde glumi Sakanu. Jedna također od mojih omiljenih TV šova, odnosno TV serija. I da, to bi bilo to, to su jedne od mnogih. I ono što sam ja želeo da pomenem jeste, nedavno je Nikola je režirao novu seriju, ima samo 3 serije, ostavit ću vam link u opisu videa, pa eto, ako želite možete pogledati. Ona meni, odnosno evo mogu vam ostaviti fotografije, ona meni tu tako i dobro izgleda, s obzirom da je već žena u godinama, ili tako, u zrelim godinama, sa ovom frizurom, mislim da je perika u pitanju, ne mislim nego sam siguran, sa ovom frizurom mi izgleda bukvalno kao Miranda iz Sex and the City. I to ove najnovije verzije, gde su sve one kao starije. Znači, savršeno mi izgleda. Toliko je dobro stoji, toliko super izgleda bez obzira što glumi stariju ženu. Mislim što jeste, jel? Ali meni je fantastično, eto, ostavite mi vaše komentarije, vaše utiske kako se vama čini i kako vama izgleda na ovim fotografijama. Ili ako ste gledali seriju prosto, jel? Super mi je serija, ima dobrih fazona. Ok, ono što ćemo sad uraditi jeste da ću uzeti da začešljam ovaj perčin što je ostao. Znači, lepo ću ga začešljati na ruci i raširiti ga i dobro nalakirati. Ono što ću sad uraditi jeste, samo ću malo razdeliti ove pramenčiće. Štipaljku. Tako. Dragi moje. Cool. Interesantno. Sad treba ovo da ostavimo da se osuši. I ostalo mi da uradim šiške samo. Ono što treba da uradim jeste... Zašto se ovo predstavljamo? Ono što treba da uradim sa šiškama jeste, znači već imam šiške kao što sam i rekao, znači treba samo da napravim ova 2 duža pramenčića i imam ovu spravicu što je faktički za, možda služi za obrve i za skidanje dlačica po licu, a ja ovo koristim za tako seckanje kose, dođe mi kao žilet. prilike da sličete ovu kosu sa nakazanom onako dosta, hoće da ostane onako dosta stepenasto, a kada sečete sa žiletom dobijete mnogo mekši. I dodelimo je ovo, s druge strane ima malo, čini se kao gušće i duže, da nam treba malo, s obzirom da mi se ovo već istupilo, možda bih mogao malo sa makazama. To bi bilo to, dragi moji, što se tiče današnjeg wig looka, odnosno današnjeg hairstyla, današnje frizure. Nam se vam se dopalo, nam se vam je bila zanimljiva kratka pričica o Vesni Trivalić, a to je sve ono što sam uspeo da saznam o njoj, nažalost. Na moju, možda i vašu žalost, ali ok, poštujemo ženinu privatnost. Idem da odradim kompletnu transformaciju i vraćam se nazad. Voilà, drage moje. Gotovo je još jedan video, gotovo je još jedan omaž srpskim glumicama i gotovo je, čini mi se da će ovo biti poslednji u nizu za sada, ako vi ne budete tražili više. Što se tiče ovog prosto serijala vezano za naše glumice. Opet ponavljam, ako imate neku želju da odradim neku vašu omiljenu glumicu, slobodno mi ostavite u komentarima i ja ću pokušati to da učinim, jer je stvarno bilo uz poteškoće je bilo, iskren da budem, da pronađem informacije o našim glumicama, ali sam uživao radeći to i nadam se da ste vi uživali uz mene. Ako je tako, dragi moji, znate proceduru, subscribe, share, like, i naravno ako želite vidite fotografije ovog i još jednog, odradio sam još jedan look, možda ću vam ostaviti fotografije ovde čisto kao sneak peek, koja mi je bila inspiracija za taj look. Fotografije možete vidjeti naravno na Instagramu. Ako me niste do sada, zapratite me i tamo. Komentirajte, šerujte, lajkujte naravno i to bi bilo to, dragi moji. Batalska. Gorgeous! Kako mi se dopada ova frizulica, dragi moji. Hvala vam što ste bili uz mene, hvala vam od srca na svoj podršci, komentarima i vidimo se u narednom videu. I love you guys.